Koncepcija gumenjaka Bura 6.7 sa svim praktičnim detaljima prilagođena je za 5-6 ljudi, koliko je optimum za udobnu i ugodnu plovidbu. U pramcu gumenjaka Bura 6.7 je malo veće sunčalište, odnosno povišeni dio obložen jastucima. Međutim, tu baš i nema puno mjesta. Ono je dovoljno veliko za jednog, možda dvoje koji se sunčaju ili troje ako sjede. Ispod ovih jastuka su dva spremišta. Prvo je dosta veliko i u njega mogu stati bokobrani, konopi i sitnice za kupanje. U samom vrhu pramca je drugo, manje spremište, dovoljno za malo sidro ili konop. Sa svake strane na gornjem dijelu tubusa zalijepljene su po 4 ručke, što je dovoljno za držanje i svakako dobro dođe putnicima za vrijeme vožnje kada baš i nije bonaca. Na samom vrhu je stakloplastični pramčani špirun s dobrim protukliznim rasterom iz dvije bitve dovoljno velike za tanje konope, kakve treba ovaj gumenjak. Možda bi na samom vrhu dobrodošao i manji kolotor preko kojega bi se moglo podizati sidro, kako konop kod sidrenja ne bi strugao po tubusima. Međutim, to je detalj koji se uvijek može naknadno ugraditi. Ukratko, Bura 6.7 Step je gumenjak idealan kao obiteljsko plovilo, jednostavno za održavanje, s relativno štedljivim motorom od 115 konja, što je u ovoj varijanti sasvim dovoljno. Možda će neki budući vlasnik staviti i manji motor od 80 konja, što bi bilo sasvim prihvatljivo za ovo plovilo. Dužina od 6,7 metara i širina od 2,55 s tubusima promjera 51 cm predstavlja gumenja koji se bez problema može natovariti na prikolicu i tijekom zime smjestiti na sigurno, a ujedno je dovoljno velik za sigurnu, ugodnu i ekonomičnu plovidbu tijekom cijelog ljeta.